Jedno od 99 Božjih imena je vrhovna istina. Allah Dželešanuhu je istina i on svakako voli istinu. I zato mu'min, vjernik, uvijek mora biti uz nju. Ona je njegov vjerni drug kroz život, sa njom je on jedini u svijetu. Oni koji vjeruju u Boga, voljet će istinu prije svega, zato što je to Božja želja. A zbog čega Allah istini poziva? Poziva joj jer samo kroz istinu čovjek može postati plemenit, čist, pravi, istinski vjernik. To Allah želi i zato poziva na borbu protiv laži. Kaže Allah u Kur'anu, klonite se lažnih riječi i lažnih svjedočenja, a u drugom ajat kaže i ne zastirite istinu neistinom. Što znamo da te ove poruke, shvatit ćemo kolika je odgovornost svakog mu'mina pred ovim saznanjem. Ne smije čovjek zloupotrebljavati Božji dar koji mu je dar. Čovjek nema pravo da harmoniju u prirodi koja istinom, dakle slavi Boga, da mi to kršimo jel, sa svojom laži. Laž je neprirodna jeli, u prirodi istine. Znamo li šta je ideal muslimanskog odbora? Tu je mladić, odnosno djevojka, koji su iskreni, bez laži, uljudni, bez licemjera, ustrajni u svojim načelima, bez obzira jel, na sve suprotno što ih okružuje. Za nije divna nagrada kad se za mladog čovjeka može reći. On je primjer istinoljubivosti, primjer odgovornosti za svaku riječ, za svaku svoje djelo. On je oslonac dobrim. On je čovjek od riječi kojeg se može imati ali samo povjerenje i on se ne šali sa istinom. Svi znamo, laž je uvijek bila prezrena, to jest odurna. Uvijek je lažac na kraju bio unižen, nedostojan povjerenja i to mi svi znamo. Pa čak jeli, i lašci, i oni to znaju, a ipak koje svega lažu. Pitat će se neki, jel, zašto je to? Zato što lažu slabići i kukavice. Oni nemaju hrabrosti izaći pred lice istine. Lakše prolaze ako lažu, ali naravno to je samo zaključak. Jer kako kaže narodna poslovica, laž ima kratke noge, to jest ona je kratka vijeka. To naravno trenutno pokazuje rezultate, ali na koncu, na kraju, uvijek bude raskrinkana i onda samo propast. Svako zapamtam se ovdje. Strah rađa laž, a hrabrost to rađa istinu. I mu'mini trebaju biti hrabri i uvijek ustrajni uz istinu. A ako nešto pogriješe, oni to otvoreno priznaju. Ne lažu zbog sitnih ustupaka i ne prodaju svoju dušu, jer opako laže. Čuli smo i ovaj čovjeka koji laže. Svi smo imali ovaj tu priliku i obično ti ljudi, ti ovaj, lažci, govore iz hvalisavosti, ovaj, uzdižujući se. To je dakle onaj jel, koji se najviše razpozna. Kroz veo, dakle, laže i veliča ono svoje ja sam to, rekao mi sam, jel, kod da je nešto bilo, kod neka akcija iz filmova, u stvarnosti to je bilo, jel, čovjek samo laže i laže i tako ne. Već sutra taj isti čovjek, on će otkriti svoju pravu stranu, svoje pravo lice i lice običnog prevaranta. Na kraju svi ćemo ga prepoznati i znaćemo koja je šta. Karakteran čovjek to sebi svakako neće dopustiti i on želi sa istinom ići kroz život i on želi za istinu živjeti. Neka svako sebi izda sljedeću zapravo. Nikada laž. Ni riječju, ni gestom, ni dvoličnim, to jest licemjernim ponašanjem. Treba bježati iz močvare laži i čuvati se njenog poziva. Rekao je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, znači njegovih hadisa, kaže, ko nas vara, nije naš. Sljedeći im kaže, zaista istina vodi u vrlini, a vrlina vodi u džennu. I ono što nam svi karakteristika munafika je da kaže, kad govori laže, kad nešto obeća, ne održi riječ, a kad mu se nešto povjeri, on to pronjeri i to jest izda. Kaže nam selam, pazite, obavijestit ću vas o najvećim grijesima. To su pridruživati Bogu drugom, dakle činiti širk, i zlostavljati roditelje.
potom laž i lažno svjedočenje. Dakle, poslanikove riječi. A sad, Ebu Zer Delavan povjedale, kaže, moj mi je prijatelj, misleći na Mavljeve s nama, oporučio nekoliko dobrih dijela. Oporučio mi je da govorim istinu, makar i gorka bila. I oporučio mi je da se na Božjem putu ne bojim ničijeg prijekora. To mu dakle oporučio. Stoga da ga kaču, ne dopustite sebi da se ikada zaboravi riječ ovoga savjeta i ove puke. Ne zaista, kako što znamo, ne vrijedila. Prije ili kasnije, laž će biti otkrivena. I kako je samo žalosno kad nekog uhvatimo u laž. Kako je samo slijedi poniženje iz tog saznanja i koliko vrijednosti čovjek gubi sa tim lagarom. Pa je dragi Bog, htio je čovjeka zaštititi od laži. Kad neko neistinu govori, kao što znamo, obično mu se crvenilo mu se, koja je na licu. To je prirodna brana laži. Istina, svakako ima i oni koji se više uz laž i ne crvene, ali to su okvaljele, propale duše. Vi se skonite u takvi, u čijim srcima je đavol uspostavio svoje carstvo. Rekao je Muhammed sa nama. Najveći džihad. Najveći džihad je reći silniku istinu u lice. Nije rekao Muhammed sa nama, najveći džihad je, šta ja znam, napasti na komšiju zbog međe, nekako je razine ti sebe i znači nije rekao, nije to džihad, znači nije rekao, stavi na sebe bombe, od tamo među nevjernika, raznesi sebe, raznesi sve moguće džihade. Nije to poslanik. Kaj najveći džihad je reći silniku istinu u lice. Zašto? Zato treba velika hrabrost. Stoga, draga braćo, vidimo koliko je istina uzdignuta u islamskom učenju. Istina je svrstana u najveći mogući džihad. Jer da bi se rekla istina u lice, kao što rekli smo, treba zaista imati snagu. I te riječi sjedili su istinski muslimani djel gdje. Doći će možda nekada trenutak kada će istina iziskivati stradanje ili neugodnost. Ni tada ne treba reći. Ipak, ako se istina ne može reći, onda je treba zašutiti, zanijemiti i ne govoriti. Šutnja je često oružje pravednih i u takvoj situaciji molba Allahu da je najbolji odmah. Svakako istina uvijek treba biti ideal moralni i karakterni. Biti kroz život svim svojim bićem uz istinu, to je pravo junaštvo. Svaki dobar čovjek želi biti junačan, karakteran, koji ima priliku tako govoreći samo istinu. Čitamo neke historiju ljudskog roda, predivimo se ljudima koji su znali ustrajati uz istinu, pa na šta god bilo posjetano, bez obzira što kako bi došlo. Svakako, nevrojeni su primjeri divni ljudi koji su stojeći na putu istine, žrtvovali sve što su imali na koncu i svoje živote. Znali su da žive za vječno. Za kraj, draga braćo, današnje hutbe završit ćemo na te hutbe sa dovom koju je Muhammed Ali Selam molio, pa ćemo i mi na isti način i zajedno. Bože, očisti moje srce od licemjerstva, očisti moj posao od lažnog prikazivanja, očisti oko moje od pogleda kradom, jer ti znaš svaki pogled kradom i sve što se u srcu krije, te na kraju očisti jezik moj od laži. Amin.